Povećanje plata svim radnicima i donošenje novih zakonskih rješenja kojima bi se štitila radnička prava, zahtjevi su koje su pred predsjednika vlade ponovo danas iznijeli predstavnici Saveza sindikata. Jedna od višegodišnjih kočnica je i nepostojanje opšte kolektivnog ugovora koji predviđa uvećanje zarada. Ali jako važan kao oskočna daska za donošenje granskih kolektivnih ugovora u kojima se u stvari utvrđuje ono što je najvažnije za radnike Republike Srpske, to je iznos plata. Također smo razgovarali o koracima koje još treba da poduzme vlada zajedno s socijalnim partnerima da bi došlo do novog povećanja plata za sve radnike u Republici Srpskoj. Intenzivno na tome radi i vlada Republike Srpske i mi kao socijalni partneri i vjerujem da ćemo doći do takve odluke, odnosno da ćemo doći do povećanja plata svim radnicima u Republici Srpskoj. Tema razgovora u vladi bile su izmjene postojećeg zakona o radu zbog brojnih manjkavosti, te je najavljeno da će formirana radna grupa već u utorak aktivno početi da radi na tim izmjenama. Ne može niko, niti jedan zakon da o radu, da definiše da radnika poslodavac može da otpusti bez ikakvih posljedica utvrđivanja njegove odgovornosti samo zato što ima kratku frizuru ili recimo sporije hoda, a da pritom nije povrijedio niti jednu od radnih obaveza za koje plaće. Predsjednik vlade Radovan Višković nije davao izjave novinarima, a nije bilo moguće ni snimiti kadrove sastanka koji nije najavljen iz kabineta premijera. Ipak ministar rada kratko je rekao da je opredjeljenje vlade da se nastavi dijalog sa socijalnim partnerima, jer će se samo tako konačno doći do opšteg kolektivnog ugovora. Vi znate da je u suštini sastajanje i sastanci oko opšteg kolektivnog ugovora prije mandata ove vlade, oni su bili posljednji u 5. aprila održani 17. godine. Dugo nije bilo dogovora, razgovora, mi smo do sada održali već 3 sastanka i mi ćemo nastojati da približimo svoje stavove kako bi do potpisivanja tog ugovora došlo. I Saveza sindikata Srpske razgovarali su jutros i sa predstavnicima Poreske uprave i Republičkog inspektorata u vezi sa donošenjem novog zakona o inspekcijama, kako bi inspektori na terenu mogli kvalitetno da kontrolišu primjenu zakona o radu i zakona o zaštiti zdravlja na radu.